Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Šahskog komentara. Često u šahovskim partijama neke mogućnosti ostanu skrivene, a vrlo su zanimljive i preljepe. Time se bavi inače šahovska problematika, rješavatski šah. Rješavanje određenih pozicija koje imaju nekad vrlo neobična rješenja i upravo jedna, to se inače naziva studija, upravo jednu takvu studiju vidite na ploči. Studija iz 2008. godine, sastavio je jedan kompozitor Beljavski, dobila je nagrade i vidjet ćete što se zapravo tu na kraju događa. Ako malo zastanemo i pogledamo što je na ploči, vidimo da je materijal otprilike negdje jednak, a zapravo crni je taj koji napada, no bijeli je na potezu i može usvojiti odmah damu. Znači tu je već nešto sumnjivo kako to sljedeći potez top h8 pada dama. Onda najedanput pogledate da je možda bijeli kralj na h6 malo pod udarom može postati nebranjen ili završiti u matnoj mreži. Što se događa u ovoj poziciji? Da je crni, uvijek je važno u studiji pitanje što bi se dogodilo da je protivnik na potezu. Ako uzmemo obzir da je ovdje bijeli na potezu, crni da je na potezu bi dao mat. Dama g5. Skakač na e6, brani damu, kralj nema izlaza i bio bi mat. Onda počnete razmišljati koji su mogući potezi u ovoj poziciji. Znači skakač c6, uzimanje pješaka, napadom na damu i prijetnjom top haosa mat, jer više nema polja e7 za bijeg. Smo rekli da nije dobro, crni matira sa dama g5. Na taj način odbacujemo taj potez kandidat, odnosno tu mogućnost. Koji potezi sprečavaju mat? Top h8 je glavni potez i potez koji ćemo vidjeti, koji će nas voditi dalje, no postoji i drugi potezi. Što bi bilo na dama f5? Dama ulazi, sprečava potez dama g5, no sad najedanput crni može uzeti oba skakača. Može uzeti dama e5, sada je pobjegao damom i na top h8 kralj e7. Više nema skakača da mu napravi problem sa skakač c6. Prema tome, crni ostane sa viškom materijala. Također, moguće je uzeti i top d1. Jer na top h8, kralj e7, nije moguće uzeti crnu damu. Jer kao što sam spominjao, bijeli kralj je u matu. Skakač kontrolira polje g5 i g7, pješak kontrolira polje g6, a po h liniji će biti crni u bijeli u problemu, moći će se pokriti damom, ali će izgubiti dosta materijala. Skakač c6 crnog ne zabrinjava, jer kralj izlazi na d6. I kao što sam rekao, na top d8, top h1 šah i sad jedini potez da se pokrije damom, mora dati damu i crni nakon svih izmjena bi ostao sa dobivenom pozicijom. Dama e5 također ga ne brine jer igra kralj c6 i kralj je perfektno siguran na polju c6. Prema tome, dama f5 potez nije potez koji je dobar. Još postoji potez koji sprječava mat, a to je potez f4. Da se kontrolira polje g5. Sada crni ne može dati mat dama g5, no postoje drugi problemi. Tu sad slijedi dama f6 šah, na kralj h5, e4, otkriveni šah, jer je šah po petom redu. Crni, bijeli kralj može jedino na g4 i sada slijedi dama f5 šah. Sada bijeli kralj nema gdje drugdje nego na h4 i crni uzima topa sa šahom i uskoro će biti mat. Prema tome, zapravo jedini potez koji se može ovdje odigrati za bijelog da se ne izgubi partija je potez top h8 šah, kao što sam rekao. Sada je glavni problem što nakon kralj e7 primamljivo izgleda uzeti damu. No, to nije dovoljno bijelom, jer crni uzima skakač d8. Važno je uzeti skakačem kako bi se pokrila točka c6. Sada vise dva skakača na jedan put. Visi skakač, odnosno napadnut je dva puta na d1, a napadnut je skakač na a5. Dva topa su se vrlo lako bore sa damom, u većini slučajeva, tako da bi to zapravo bilo korist crno. No, je li može odigrati potez skakač e3? Žrtvuje jednog skakača. Nakon topa 5, dama b4 šah. Čini se da bijeli dobiva. Kralj i top
dvostruki udar. No slijedi top deše šah. Pokrivanje, a ujedno i šah bijelom po šestom redu. I sada kad bijeli makne kralja kralja H7, top D5. Daje jednog skakača, jednog topa, ali ima dovoljno pješaka i skakača i tu partiju bijeli će teško dobiti. Prema tome, taj potez nije dovoljan. Bijelom mora nešto pokušati drugo smisliti. Znači, uzimanje dame top D8 nije dovoljno bijelom. Primamljivo izgleda skakač C6. To se čini najlogičnije, uzeti skakač C6 i sada skakačem uzeti damu. Slijedi kralj F6, ne kralj D6, jer sada nakon top D8 crni ne može uzimati, jer si je prekrio konekciju između topa na D7 i topa na D1 i sada više nema udara, mora ići na F6. Sada bijeli može uzeti damu na dva načina. Može uzeti topom na D8 i skakačem na D8. Idemo pogledati obje varijante. Ako uzme skakačem na D8, odmah gubi partiju i slijedi top D1. Napadnuta je dama, a sljedeći potez ide onaj top H1 koji sam već spominjao i bijeli kralj je u matnoj mreži. To mu nije nikako dobro. Ako uzme topom, ideja uzimanja top D8 je da sada ako uzme top D1, sada može uzeti dama D1. Jer nakon top D1 uzima svojim topom sa D8 D1 i bijeli ostaje s topom više. To nije dobro crnom. No crni ovdje može igrati neke druge poteze. Može uzeti skakač D8. Važna je mogućnost ovdje da top D8, skakač D8, top D8, nije mat jer bijeli može igrati kralj H5 i preko polja, nakon top H8, preko polja G4, H3, G2 bježi u sigurnost. Prema tome, skakač D8 nije dobro za top D8. Top D8, skakač D8 nije dobro za bijelog. Za crnog, prema tome, crni mora uzeti skakač D8. No sada može bijeli igrati skakač E3. I nakon skakač C6 može uzeti skakač D5. Top D5 i opet sličan materijal kao što sam već spominjao. Crni ima topa, skakača i jednog pješaka i to mu je u jedinicama dovoljno da izdrži partiju. Kako nešto riješiti ovaj šahovski problem? Kako pobijediti partiju? Kako naći neku mogućnost koja bi bila dovoljna za pobjedu. Znači, ovo sve ne dobiva bijelom, ostvaruje određenu prednost, ali partiju ne dobiva. Sad se ovdje krije fenomenalan potez za bijelog, to je potez top G8. Pomalo neobjašnjiv potez. Od svih ovih uzimanja, na jedan put bijeli igra, iz čista mira igra potez top G8, čak taj potez može ga dama crna uzeti, kako je to sad na jedan put neko rješenje. Šta taj potez predstavlja? Taj potez kao prvo priprema potez top G6 šah. Znači, ako bi crni uzeo top D1, slijedi top G6 šah. Bijeli kralj, crni kralj nema gdje. Polje E7 je pod kontrolom, polje F5 je pod kontrolom od bijele dame. Mora uzeti FG6 i slijedi dama G6. Dama sa B1 se uključuje i mat. Ne može pobjeći na E7, a bijela dama sa G6 sve kontrolira. Znači, tu postavlja prijetnju. Čim potez postavlja prijetnju, već je pomalo neugodan. Što može, kako može zatvoriti, riješiti se te prijetnje? Znači, dama G8 je glavni potez, taj potez ćemo vidjeti. Može probati možda sa E4, kako bi kontrolirao polje G6 i više ne može bijela dama ući na G6. No ovdje, bijeli može da šak dama E1, dama E1. Sad nakon kralja F5, skakač E3 je mat, jer crni kralj nema bijega. A na skakač D4 ili bilo koji potez prekida komunikaciju sa skakačem na D1. I sada bijeli može uzeti damu, jer više nikad nema onog trika top D1 pa mat. Jer sada je skakač na D4 prepriječio put bijelom konju na D1. Prema tome, potez E4 ne rješava problem. Također i skakač G7 nije rješenje. Bijeli uzme damu i nakon svih ovih uzimanja top D8
top D8, skakaš D8, skakaš D8, top D8, samo odigra kralj H7 i više nema mata na H8 i ostaje s damom više. Prema tome, kao što sam rekao, jedino rješenje za crnog je nakon poteza top G8 uzeti. A čini se da je to bez veze, kako je to sad na jedan put ideja, dati čistog topa. Do sad slijedi još paradoksalniji potez. Dama F5 šah. Bijeli daje čistu damu. Što je sad to? To je još izgleda još neobičnije. Nema što, dama se mora uzeti. Kralj F5. Sad naravno na šah skakaće 3, bijeli ide kralje. Crni ide kralje F6, ostaje sa čistom damom više. Ovo izgleda potpuno neopravdano. Naslijedi skakaće 7. Još jedna žrtva skakača. Što sad? Ako kralj F6, ako ne uzme skakača, naravno najbolje uzeti, slijedi skakač G8 šah, skakač mora na F5 i skakač E3 mat. Na jedan put su ta dva skakača stvorila, isplala matnu mrežu, a važna su ova dva pješaka koji kontroliraju cijeli treći red. No naravno, zašto bi crni odbijao uzimati tog skakača kad može uzeti top E7? I sad se postavlja pitanje što je to bijeli postigao. Žrtvo je topa, damu, skakača na prazna polja u zadnja tri poteza. Potpuno nelogično, no pogledamo sada što radi ovaj skakač. Skakač je 3 šah. Gdje će crni kralj? Jedino polje je F6. Sada kreće ples ovog skakača. Skakač D5 uzima topa. Šah je. Gdje će kralj? Kralj mora na F5. Skakač uzima dalje. Skakač je 7 šah. Gdje će kralj? Kralj mora na F6. Skakač uzima dalje. Gdje će taj kralj? Mora nazad na F5. Skakač E7 šah natrag. Kralj F6 mora. Skakač D5. Kralj F5. I sada G4 mat. Evo, poštovani gledatelji, zanimljivo prekrasno. U nastavku emisije pokazat ću vam jednu pješačku završnicu koja je nastala u praktičnoj partiji. Dogodila se, partija je završila remijem. Igrana je na brzopoteznom i ubrzanom prvenstvu Europe u Estoniji između dva super jaka velemajstora. To su Aleksandar Motilev i Anton David. Naravno, kad se igra ubrzani i brzopotezni šah, nije jednostavno sve predvidjeti. Počnu se mnogi potezi vući intuitivno. Evo, valja još reći da je na tom prvenstvu da su nastupili naši velemajstori. Najbolje je prošao u brzopoteznom šahu Zoran Jovanović, kojem je malo nedostajalo, s pobjedom zadnje kolu osvojio bi medalju. I u ovoj poziciji, kao što vidite, bijeli ima 4 pješaka, crni ima 3 pješaka. Kod pješačkih završnica je vrlo važno napomenuti da su one dosta egzaktne. U nekim drugim završnicama ne možemo sa sigurnošću reći kako će završiti konačan ishod partije. U pješačkim završnicama pobjeda ili remi, nema ocjene na duge staze, netko bolji, možda tu ima nekih mogućnosti. Vrlo su egzaktne. Ali svakako zahtijevaju precizan proračun, zahtijevaju dobro poznavanje što se želi. I često ima još jedna stvar, da iz pješačkih završnica nastaju damske završnice. Zato što nakon promocije obično se promovira najjača figura dama, i onda mogu nastati i damske. Zato je važno i poznavati i damske završnice. Kao što sam rekao, bijeli ima 4 pješaka, no crni je odigrao u jednom trenutku potez H4. Ideja tog poteza je, ako bijeli uzme, sada ima 4 pješaka protiv 2 pješaka, ali nema niti jednog slobodnog pješaka. A ako nemate slobodnog pješaka, onda ne možete ni napraviti nikakav prodor. Naravno da bijeli ima pješaka recimo tu, bilo bi mu puno lakše. Tu bi vrlo lako, malo po malo, promovirao. No ovdje nema. Ako ga gurne, crni uzima GH5 i na jedan put ima 3 pješaka, ali to mu ništa specijalno ne znači za prodor. Prema tome, crni se nije plašio u ovom trenutku uzimanja. Također, ako bijeli gurne G4, u nekom trenutku neće crni uzeti, jer bi nakon izmjene nastao potencijalno slobodan pješak po F liniji. Nego će čekati. Ako bijeli zablokira, nema prodora. Ako uzme na F5, također opet imamo dva dupla pješaka. Prema tome, to je tako stajalo. Igran je potez, zadnji potez crnog je kralj D5. Sada bijeli mora spriječiti ulaz kraljem na E4 i igra potez kralj D3.
I sada je igrano kralj C5, crni drži opoziciju, ne želi se potisnuti, jer ako bi se potisnuo, morao bi malo po malo, bi ga bijeli istiskao. Recimo, čak u ovom trenutku i da je crni na potezu, bijeli može izbaciti crnog iz ove opozicije, to je, opozicija se smatra kad su dva kralja, dijeli ih na istom redu ili liniji, a dijeli ih samo jedno polje, jer ovdje bi ga mogao izbaciti sa GH4. I sada je crni taj koji je na potezu i sada mora se maknuti i onda bijeli ga polako tiska i osvojio bi pješaka. Prema tome, važno je crnom da ne dopusti da ga bijeli istisne, zbog toga igra kralj C5. Znači, ne želi se povlačiti, igra kralj C5. I sada bijeli imaju problem što ne može proći ovdje preko polja E4 jer je polje pod udarom pješaka. I sada je igrano kralj C3, kralj D3 i tu su ponavljali poteze, partija je završila remije. No, da je imao više vremena, bijeli bi vidio ovdje da može uzeti GH4. Sada crni i dalje čeka, kralj D5, kralj E3. Problem je ovdje crnog što mora biti na dvije strane. Vidjet ćemo, morat će kontrolirati i kraljevo krilo, a ne smije se ići prerano prema kraljevom krilu i onda bijeli počinje po daminom krilu djelovati. Ovdje, recimo da odigra kralj C4, ne dozvoli da bijeli uđe preko polja D4, no ovdje je sad kasno. Igra kralj F3, kralj D4, kralj G3, kralj E4, H5. Žrtva pješaka. GH5, kralj H4. Taj se pješak žrtvao kako bi se kralj uputio među crne pješake i sada kad crni uzme kralj F4, bijeli uzme kralj H5, crni odigra kralj F3 i želi osvojiti F pješaka, kralj G5, kralj F2 i sada važna caka koju pretpostavljam da bijeli nije vidio, a to je kralj F4. Ovdje ne bi bilo dobro H4, jer nakon kralj G3, sada ne može bijeli uzeti kralj F5, jer bi crni njemu uzeo kralj H4. I sada slijedi H5, F4, H6, F3, H7, dama, dama. Obojica bi u isto vrijeme promovirali dame i to je, partija bi završila remije. No ovo se zove takozvanom šahovskom terminologijom u ovom trenutku odbijanje ramenom. Kralj F4. Ne dozvoljava crnom da dođe na G3, također ga odbija od F pješaka, a bijeli ne može, crni ne može uhvatiti bijelog pješaka. Što bi se dogodilo da je bijeli na potezu? To bi bilo vrlo zanimljivije, zato što bi bijeli morao izgubiti potez. Što igrati? Kako uopće u tom trenutku djelovati? Recimo, kralj na E3, kralj D5, kralj D3, sad je ovdje crni igrao kralj C5, kralj E3, kralj C4. No, da je bijeli na potezu, kao što sam rekao u ovoj poziciji, mora igrati kralj D3. Sada crni može čekati. Kralj C5. Kralj E3, kralj D5. Kralj E3, kralj E6. No svakako je crni taj koji gubi. Recimo kralj F6, kralj G3, kralj F7, H5, GH5, kralj G3. Kralj G6 i sada vrlo važan potez. Potez, zato je bitno nekad imati pješaka više jer se može dobiti tempo, to je potez F3. Sada crni, što će, mora biti u kontaktu sa ovim pješakom, mora igrati kralj H6 i sad kralj se vraća na drugu stranu, kralj G3. Kralj G6, kralj F2, kralj F6, kralj E3, kralj E6 i evo ga. Bijeli je na polju D4 koje mu je bitno i sada će početi stiskati crnog, kralj D6, još jedan potez H4. I crni se polako mora napustiti, mora izgubiti opoziciju i bijeli će mu pokupiti sve pješake. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav!